Udžbenik Svijet glazbe 8 predviđen je za korištenje u 8. razredu osnovne škole. Pisan je na učenicima jasan i lako razumljiv način, a sadrži korisne ideje za rad u redovitoj nastavi i izvan nastavnim aktivnostima te potiče suradnički odnos između učitelja i učenika. Koncepcija udžbenika učitelju omogućava veliku slobodu organizacije i izbora nastavnog materijala, prilagođavajući se na taj način specifičnostima svakog pojedinog razreda. Na početku udžbenika nalazi se prikaz i objašnjenje simbola koji učeniku omogućavaju lakšu orijentaciju i snalaženje unutar udžbenika. Raznolikim aktivnostima, izvođenje glazbe, slušanje glazbe, gledanje ulomaka glazbeno-scenskih dijela, stvaranje glazbenih i plesnih oblika, istraživanje glazbe, rješavanje zadataka te samovrednovanje i vršnjačko vrednovanje, učenicima su osigurani svi preduvjeti za ostvarenje kurikulumom propisanih ishoda učenja. Udžbenik Svijet glazbe 8 čine tri teme: različitost i bogatstvo, svijet glazbe kroz glazbeno-scenske vrste i vremeplov. Na početku tema napisani su ishodi koji su izvedeni iz predmetnih ishoda i očekivanja međupredmetnih tema. Pisani su jednostavno te predstavljaju i svojevrsnu motivaciju učenicima za rad. Na kraju tema nalazi se sažetak koji učeniku na zanimljiv način donosi najvažnije informacije o temi te ga navodi na buduća promišljanja o njoj. Tema različitosti i bogatstvo temelji se, kako i sam naziv kaže, na različitostima. Hrvatska tradicijska glazba pojedinih regija, glazba na različitim kontinentima, crossover kao prožimanje različitih vrsta glazbe, te predstavljanje tradicijskih i društvenih plesova, tek su neke od različitosti koje učenicima pomažu razviti toleranciju i prihvaćanje prema onome što je drugačije od njihovih vrednota. Pod tema Koračamo Hrvatskom predstavlja svojevrsnu sistematizaciju znanja koja su učenici naučili tijekom prijašnjih razreda. Na karti Hrvatske nalaze se fotografije nošnji i glazbala svih hrvatskih regija. U elektroničkom udžbeniku videozapisi izvedbi na autentičnim tradicijskim glazbalima, pojedinih plesova i tradicijskih napjeva. U nastavku udžbenika prikazana su obilježja glazbe svakog pojedinog područja. Slijedi UNESCO-ov popis hrvatske kulturne nematerijalne baštine i istraživački zadatak u kojemu učenici koriste sva svoja vremenom stečena znanja. Glazba Južne Amerike, Novog Zelanda i Australije predstavlja novitet u udžbeniku sukladno suvremenim teorijama poučavanja i zahtjevima kurikuluma. Svaka je država predstavljena u nekoliko koraka koji obuhvaćaju narodne običaje, društvene okolnosti, karakteristična događanja te tradicijske pjesme i glazbala. Plesu kao fenomenu se pristupilo u većem obimu nego do sada. Cijela podtema obuhvaća ples kao specifičnost i potrebu ljudske vrste. Povijesni razvoj plesova te tradicijske i društvene plesove, što predstavlja čvrst temelj za korelaciju s predmetom tjelesna i zdravstvena kultura. Temu Svijet glazbe kroz glazbeno-scenske vrste autori započinju isticanjem važnosti glazbenog bontona kojim se učenika odgaja kao kompetentnog konzumenta i slušatelja opere, operete, mjuzikla i baleta. Svaka glazbeno-scenska vrsta u PDF-u elektroničkog udžbenika sadrži opis kratkog, sadržajno glazbeno-scenskog dijela,
ulomke notnih zapisa za zajedničko izvođenje. Video zapise najljepših dijelova odabranih glazbeno-scenskih vrsta. Na kraju svake poteme autori su učenicima pripremili interaktivne sadržaje kojima na zanimljiv i maštovit način mogu provjeriti i utvrditi svoja znanja o glazbeno-scenskim vrstama. Tema Vreme plov predstavlja vrtlog promjena unutar glazbeno-stilskih razdoblja, analizirajući definiciju stila kroz glazbeno izražene sastavnice. Autori su kroz jasno istaknuta obilježja glazbe svakog pojedinog razdoblja učenicima približili vrijeme i društveni kontekst u kojem se glazba odvijala. Svako stilsko razdoblje sadrži zadatke i pitanja kojima se učenici potiču na kritičko promišljanje te pažljivo odabrane glazbene primjere, napjeve i plesove. Poseban naglas stavljen je na klasičnu i popularnu glazbu 20. i 21. stoljeća. Popularnoj glazbi posvećen je veći prostor. Ta je glazba učenicima bliska, lakše je prihvaćaju i manje je zahtjevna za izvođenje i slušnu analizu. Uz navođenje i objašnjenje pravaca u popularnoj glazbi, posebna je pažnja posvećena njihovoj metodičkoj obradi. Za primjer, u pismu prijatelju autori na originalan način učenicima približavaju osnovne pojmove u svijetu jazz glazbe preko iskustva jednog od svirača u jazz bendu. Na kraju teme, vremeplov, umjesto sažetka, kao u prethodnim temama, nalazi se lenta stilskih razdoblja s glazbeno-scenskim vrstama karakterističnim za pojedina stilska razdoblja. Na taj se način ostvarilo prožimanje druge i treće teme bez dodatnog opterećenja za učenike s obzirom da se radi o sadržajima već prikazanim u udžbeniku.